rekla, trenutak i za naše sugrađane u Donjem gradu. Pozdravljam sve, naravno, goste. Grad Osijek ispunjava svoju zakonsku obavezu, a to je od 4 reciklažna dvorišta za gradove od preko 100.000 stanovnika. Ono što je bitno za napomenuti da je vrijednost investicije 5,1 milijun kuna, od toga je 85% sufinancirala Europska unija iz kohezijskog fonda. Ja bih se ovim putem zahvalio ministru gospodarstva i državnog razvoja Tomislavu Ćoriću, kao i Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Ovo je jedan dobar primjer kako se treba brinuti. I uistinu građani grada Osijeka su među prvima u Republici Hrvatskoj po selektiranju prikupljenog otpada i nadamo se da će taj postotak biti sve bolji i bolji iz godine u godinu. Najbolji su pokazatelj koliko se grad Osijek u proteklom razdoblju, koliko se danas, vjerujem i koliko će se u budućnosti, orijentirao da postane eco city, kako je gradonačelnik sam rekao, i koliko se orijentirao da svojim građankama i građanima na ovaj način, dobrim sustavom gospodarenja otpadom, zapravo omogući bolju kvalitetu života u gradu Osijeku. Ono što veseli je da je Osijek doista jedan od primjera velikih gradova u Republici Hrvatskoj koji na optimalan način promišlja svoju politiku gospodarenja otpadom i na taj način zaštite okoliša, koji je promišlja i kroz izgradnju infrastrukture s jedne strane i kroz sanaciju odlagališta s druge strane. Gospođa Čilić je to na kraju krajeva istaknula. To je to. Možete. Odlično. Mislim to u redu.